Ja sam Matko Brekalo, student Umjetničke akademije u Osijeku i student Franz Schubert konzervatorija u Beču. Inače sam iz Osijeka, a trenutačno živim na putu između Beča i Osijeka. Zapravo živim na putu stalno. Nisam previše znao jezik, nisam previše znao grad, ali sve sam nadoknadio u roku 2 godine. Što god sam se trebao oko snalaženja i jezika, uvijek sam imao nekog tamo da pomoći. Ja bih gledao iz svoje osobne perspektive, mislim da kompozitor ne bi nigdje trebao zapravo pripadati sebe, stacionirati na jedno mjesto, jer zapravo inspiracija dolazi od bilo gdje. Znači, trebalo bi što više putovati, što više različitih kultura, upoznavati različitih ljudi, tako da mislim da je život zapravo treba biti na jednoj putnoj duljini. Zapravo sam na kombinaciju za Licht došao vrlo slučajno. To je jedna rečenica koju sam pročitao dok sam igrao jedan kviz. Eto, to je možda više anegdota nego sama putovanja u Beč. Zapravo mi je ta rečenica se jako upečatila u glavu i kada sam dobio priliku da skladam za zagrebački ansambl flauta, odlučio sam nešto napraviti sa tom rečenicom. Zapravo ova skladba je programnog tipa, znači opisuju neke doslovne događaje koje sam ja zapravo sam sebi inscenirao. Znači radi se o posljednjim trenucima Johana Goethea i posljednjim trenucima i posljednjim riječima. Tako jedne velike i važne ličnosti u povijesti. Tako da zapravo cijela se priča vrti oko njegovih posljednjih trenutaka, oko nekog transcendentalizma, oko onog trenutka kad svi kažu da ti prođe cijeli trenutak pred očima. Cijeli život u jednom trenutku pred očima. To je više stvar. I zapravo sam tu složio jednu transcendentalnu priču koja je programom karaktera i koju će publika imati zapravo u svom programu kako bi što lakše shvatila kompoziciju i sva njena 3 stavka. Nije Licht. Mislim da je baš zapravo Licht, da sam ispunio njegovu rečenicu sa svojim 3. stavkom. Ne znam, mislim da ne pišem oko neke točne teme, pišem puno apsolutne glazbe i programne glazbe i ono što moram za fakultet, ali najčešće do sad bilo kako se sretnim sa nekim instrumentalistima kojima se sviđa moj stil komponiranja, ali nešto slično, natječaj i da se za takve stvari pripremam, ali nekada imam jednu tematiku koju stalno obrađujem, nemam. Znači sve što mi dođe pod ruku pišem. Mislim da je tako kao mladi skladatelji i zapravo nemamo drugog izbora, da se trebamo probijati na svim granama i vrsta kompozicije i to je to.